Da. Lijep pozdrav svima, sve srdačno pozdravljam, prisutne novinare. Ovako, sazvali smo ovu preskonferenciju kako bi u interesu javnosti postavili nekoliko pitanja gospodinu gradonačelniku Vinkoviću i tražili na njih odgovor. Naime, svjedoci smo prošlih dana gruboj i neprimjerenoj komunikaciji između predsjednika gradskog odbora SDP-a Damira Tomića i od strane Vinkovića ustoličenog predsjednika gradskog vijeća Gorana Solda. U međuvremenu netrpeljivost i prepucavanje putem dva portala navedenog dvojca primijetili smo da javnost nije dobila odgovore na zabrinjavajuća zbivanja u gradskom komunalnom poduzeću Univerzal i oko njega. Stoga pitamo predstavnika vlasnika Univerzala, gospodina gradonačelnika Vinkovića, kao predsjednika skupštine navedenog trgovačkog poduzeća, osjeća li se imalo odgovornim za zbivanje u Univerzalu, jer je njegovim dekretom i političkom trgovinom vijećnicima pred kraj prošle godine postavio navedeni dvojac na rukovodeće pozicije u gradsku tvrtku Univerzal. Gospodine Vinkoviću, javno zanima je li istina da je Univerzal nakon nadzora inspekcije rada zbog nepravovaljanih ugovora platio kaznu od 270.000 kuna? I ako je, koji ste odgovornost potegnuli ka direktoru Kaselju i savjetniku Soldi kao odgovornim osobom? Nezamislivo je da se novcem gradske tvrtke raspolaže na tako neodgovoran način po principu pola pijem, pola šarcu dajem. Danas u ova teška ekonomska vremena, kad imamo jednu od najskupljih cijena odvoza komunalnog otpada u okolini, nedopustivo je da se neodgovornim vođenjem gradske tvrtke razbacuje novcem, pogotovo ako je istina da glavni savjetnik direktora navedene tvrtke Soldo izmišljenim radnim mjestom kao glavni savjetnik direktora ima plaću za ovakve propuste i nerad od 18.500 kuna neto, kako kruži priča gradu. Vas, gospodine gradonačelniče, smatramo najodgovornijim za to, jer vi ste taj dvojac ustoličili na te pozicije i u političkoj trgovini gradskim vijećnicima, kada ste nečasno isključene iz HDZ-a Soldu i Kaselja postavili na nedorasle im pozicije vođenja jedne tako bitne tvrtke za grad Đakovo. Svjedoci smo da je Novi radio kojem je vlasnik Kaselj isti onaj radio koji je fiktivnim računima reketario bivšeg direktora Univerzala također platio kaznu za iste propuste nakon inspekcije rada zbog nepravovaljanog ugovora djelatnika, što nam govori da stvarno nije dorastao odgovornosti vođenja gradske tvrtke kojom ste mu dali da se igra. Nadalje, gospodine gradonačelniče Vinkoviću, u interesu javnosti moramo vas pitati, jesu li se dva djelatnika Univerzala otrovala tretirajući i čisteći veliki gradski bazen nedozvoljenim kemikalijama? Stoga tražimo od vas odgovore, jesu li završili na hitnoj, kojim kemikalijama i od kud doveženim su tretirali bazen u kojem se sutra trebaju kupati Đakovčani? Je li to razlog kašnjenja otvaranja Đakovačkog bazena? Čuli smo da je jedan od djelatnika najavio tužbu Univerzalu za trovanje navedenim kemikalijama i pitamo tko će snositi odgovornost za još jedan propust i štetu koja će biti nanešena Univerzalu, koji ste u političkoj trgovini, kako bi sačuvali svoju poziciju, dali u ruke dvojcu Soldo Kaselj. Ujedno se postavlja pitanje prije svega jesu li sutra Đakovčani zdravstveno sigurni kupati se u gradskom bazenu i tražimo na uvid u interesu zdravlja kupača inspekcijski zapisnik ovog slučaja da vidimo kojim kemikalima ste tretirali gradski bazen. Pošto smo svjedoci svih ovih zbivanja, a ujedno bježanja od odgovornosti kao navedeno, tako i vas, kao gradonačelnika i pokušaja skrivanja i zataškavanja od javnosti, pitamo do kad ćemo trpiti ovakve kardinalne greške, opasne čak po zdravlje ljudi, i tražimo od vas da se oglasite i date odgovore na postavljena pitanja Đakovčana. Ujedno vas prozivamo za nenormalne odnose među političkim strankama u gradu i njenim prvacima, koji su svih ovih 14 godina od kad ste na vlasti kreirali istu s vama.
Mislim tu prvenstveno na SDP, HNS, HDSSB, HSS i otpadnike iz HDZ-a koji su vam pretrčali. Smatram da ste pravljenjem kontinuiranog kontroliranog kaosa u političkom životu grada Đakova upropastili budućnost građana Đakova, stavljajući uvijek sebe u prvi plan interesa, u strahu od svojih nesposobnosti, a sad vidimo i ugrozili zdravlje Đakovča. Stoga vas molim da date odgovore na navedena pitanja ili da odstupite sa navedene pozicije i raspišete izbor. Draga gospodo, hvala lijepo. Ukoliko imate pitanja, na raspolaganju smo, izvolite. Sve rečeno. Isto ja ću jedan detalj da više ne bude zabune. Gospodo, da imate medija, ovo su vam odluka Visokog časnog suda, jer su takva se zavukla mjesecima po gradu Đakovu, po nečasnom isključenju Gorana Soldi, odbijenju njegove žalbe, znači iz HDZ-a. Tako da Gorana Soldu smatramo našim oponentom, više nije član HDZ-a sigurno. Hvala. Evo, gospodin Marko, izvolite.